Pozdrav dragi učenici, današnji video bit će o dva, možemo reći, vjersko-politička događaja, a to su reformacija i katolička obnova. Dakle, više ne pričamo o Osmanlijama i onome što se događalo u Bosanskom carstvu te na granici Hrvatskog kraljevstva i Osmanskog carstva. Sada idemo malo na europske prilike u 16. i 17. stoljeću. Bit će riječ o reformaciji, dakle što to je, i odgovoru katoličke crkve na tu reformaciju. Počet ćemo sa nekoliko citata iz Biblije. Ne skupljajte sebi blaga na zemlji, gdje ga uništava moljac i hrđa, gdje kradljivci ubijaju i kradu. Skupljajte sebi blago u nebu, gdje ga ne uništava ni moljac ni hrđa, gdje kradljivci ne ubijaju i ne kradu. Evo, to piše u Evanđelju po Mateju u 6. odlomku u 19. i 20. retku. No, kao što recimo ovako dosta maštovito ova karikatura prikazuje, u jednom razdoblju, dakle crkvene povijesti, svećenici baš nisu ponašali prema onome što piše u Bibliji, ono što piše u Evanđelju po Mateju. Evo da možete vidjeti da zapravo nekoliko svećenika zapravo uživa u nekakvom materijalnom bogatstvu. Dakle, to je ono bogatstvo o kojem zapravo ne priča evanđelist Matej. Pričat ću sad malo o tome kako se zapravo crkva obogatila, ali naravno skrenut ću i pozornost na jednu grešku koju je zapravo malo u vašem udžbeniku napisano. Dakle, piše da je indulgencija prodaja oprosta za grijehe, kao što je prikazano ovdje na ovoj grafici. Dakle, evo tu vidite neke ljude, grešnike, koji daju novčiće i koliko novčića oni daju, što više daju, njihovi su grijesi oprošteni. Međutim, indulgencija ne znači samo prodaja oprosta za grijehe i vi dajete novac kako bi vam se grijesi oprostili, nego je to izraz za potpuno ili djelomično opraštanje vremenite kazne za grijehe u obliku neke pokore. Dakle, indulgencija sama po sebi nije problem. Problem je kada se kao pokoru za te grijehe počeo tražiti novac. Dakle, ta malo ispravne definicije. Naprimjer, ovako kad vi dođete na ispovijest, pa kažete od svoje zadnje svete ispovjedi, sam lagao, nisam slušao oca i majku, psovao sam i tako dalje, i onda svećenik kaže dobro, za pokoru izmoli jedan Oče naš i jednu zdravu Mariju, i naravno probaj ne raditi te stvari, opet ne griješiti. Međutim, malo je problem kada dakle, vi pogriješite, ne znam, budete stariji, počinite preljub, lažete i tako dalje, i svećenik vam kaže, svi griješi, ostavi 1000 eura na odlasku i bit će sve u redu. Naravno, tu se otvaraju neka pitanja. Ako sam ja siromašan, recimo seljak u novom vijeku i nemam novaca, hoću li ja dobiti Božji oprost? Dakle, hoće li moji grijesi biti oprošteni ako se ja iskreno kajem za njih? Ili, na primjer, hoću li završiti u paklu ili čistilištu, ako mi svećenik kaže da platim za oprost, a ja nemam novaca. Dakle, mogu li ja nekako isplatiti te grijehe koje sam napravio na neki drugi način? Kako je crkva dobila moć tijekom povijesti? Kao prvo, s obzirom da u razdoblju novog vijeka, pa i kao i u srednjem vijeku, dakle, temelj bilo kakve moći, bogatstva jest zemlja. Dakle, posjedovanje teritorija, odnosno zemlje. Kako je crkva dobivala tu zemlju? Najčešće onome ostavinskom raspravom. Naprimjer, neki feudalac umre i on želi za spas svoje duše pokloniti svoj posjed ne nekom drugom velikašu, ili recimo ako nema potomka, neko onda on pokloni tu zemlju crkvi. Drugi način, ako se sjetimo svih feudalnih davanja koje je seljak, odnosno kmet imao, odnosno prema kome je imao, dakle ove s desne strane je prikazan feudalac, u sredini je prikazan kralj, dakle mora dio svojeg posjeda, dakle u početku je to bilo, kaže to, naturalna renta, dakle daje u obliku nekakvih poljoprivrednih proizvoda, tu imate na primjer kokoši, meso i tako dalje, pa onda dio tih proizvoda koji vi pokupite sa te zemlje morate dati svom feudalcu, kralju, a morate dio dati i crkvi. Postala naturalna renta, kasnije sa razvojem trgovine nastala i novčana, postala još i radna renta gdje vi određeni broj sati morate raditi na nečijem posjedu. Dakle, to su dva načina kako je crkva dobila moć tijekom povijesti. Sad, što se to događa u početku 16. stoljeća? Dakle, prisjetimo se ishodište renesanse, dakle umjetničkog stila koji svoj uzor ima u antici, bila je Firenca. Firenca, dakle,
najpoznatiji recimo kip Davida, je prikazan ovako ljudskim proporcijama, ili recimo kupola Firentinske katedrale. Papa, koji postaje početkom 16. stoljeća, postaje Papa Lav X. On je iz obitelji Medici, a obitelj Medici je bila najutjecajnija obitelj koja je vladala Firencom. On kao renesansni papa želi da crkva ima važnu ulogu u društvu, ne samo u vjeri, nego recimo i u umjetnosti i znanosti. Pa tako daje, želi izgraditi baziliku Svetog Petra, koja bi bila najimpresivnija vjerska građevina izgrađena u renesansnom stilu. I kako bi dobili novce za to, jedna od stvari koje je nudio jest i prodaja oprosta. Odnosno da vi svoje grijehe možete iskupiti tako da date novce crkvi. To su zapravo bili uzorci reformacije. Znači prodaja oprosta i zemljoposjedi, brojni koji imala crkva, odnosno to materijalno obogaćenje crkve. Odnosno kako u Evanđelju po Mateju kaže, crkva je prikupila zapravo ono blago koje i hrđa i koji hrđa napadaju kukci i tako dalje. Ono što je isto tako omogućilo da reformacija se proširi jest i izum tiskarskog stroja, odnosno činjenica da je izum tiskarskog stroja dostupnost knjiga bila veća, a to je omogućilo opismenjavanje stanovništva. I onda su zapravo ljudi mogli vidjeti da u Bibliji nigdje ne piše da crkva može tražiti novac za oprost grijeha, nego da je za oprost djela potrebno iskreno kajanje i raditi na sebi, da mi te grijehe ne ponavljamo. Što zapravo, naravno, začetnik te reformacije je Martin Luther, koji papi nije priznao vodeću ulogu u crkvi, a svećenicima njihovu posebnu službu propovednika. Smatraju da su za oprost grijeha potrebni samo čvrsta vjera i iskreno kajanje. Crkva je pozvao da se odrekne svih imanja i sudiši pritom i štovanje svetaca i većinu sakramenata. Dakle, što je reformacija? To je pokret za promjenu, odnosno reformu crkve. Nju je započeo Martin Luther, u Njemačkoj 1517. godine. On je, kao što je u prošlom tekstu navedeno, osporavao ulogu pape i svećenika i osudio štovanje svetaca i sakramenata. Recimo prije nekoliko godina, prije 2 godine, ako se ne varam, tijelo svetog Leopolda Mandića je došlo u Hrvatsku, u katedralu. Recimo u protestantizmu, ovakvog štovanja svetaca gdje su vjernici došli vidjeti tijelo svetog Leopolda Mandića, toga nema. Zašto se protestanti uopće zovu protestanti? Evo da to opišem. Krenut ćemo od početaka. Kada je tih svojih 95 teza iznio Martin Luther, normalno da se crkva sastala i htjela vidjeti te njegove teze i vidjeti što s Martinom Lutherom, te 1520 zapravo papa je izopćio, odnosno izbacio iz katoličke crkve Martina Luthera. Njegov odgovor je bio da on je zapravo tu papinu bulu u Wittenbergu je javno spalio. Nije mu baš bilo stajalo do mišljenja pape. Drugi važni događaj bio je sabor u Šperu 1526. godine gdje je car Svetog Rimskog carstva dopustio knezovima hoće li u svojim kneževinama uvesti reformaciju ili ne. Ovdje vam je, ako vidite ovo tu šaroliko, ove šarene boje unutar ove ljubičaste granice u srednjoj Europi, to vam je Sveto Rimsko carstvo. I sad ono se sastojalo naravno od manjih zasebnih kraljevstava, vojvodstava, kneževina i tako dalje, i car Svetog Rimskog carstva, koji je iz obitelji Habsburg, dopustio zapravo knezovima da u svojim kneževinama mogu ili pratiti Lutherovo učenje ili ostati privrženi katoličkoj crkvi. Međutim, sve to zapravo Ferdinandova igra, Ferdinand Habsburški, isti onaj koji je Cetingradskim saborom zapravo postao prvi vladar Habsburške monarhije koji vladao i Hrvatskim kraljevstvom. Jer on je tada bio u sukobu sa Francuskom, taj sukob je riješio i onda je zapravo odlučio poništiti u jednom drugom saboru u Šperu 1529. poništiti tu odluku da knezovi mogu sami birati hoće li pratiti Lutherovo učenje ili ne. I to je naravno nastao je zapravo jedna buka na tom saboru gdje su oni, ljudi, kneževi koji su se pobunili protiv te nove odluke Ferdinanda Habsburškog, oni su bili nazvani protestantima, protestirali se protiv te odluke u saboru u Šperu 1529. I od tuda, do dan danas ostaje taj naziv protestantima. Reformacija i društvo, imali ste pitanje u radnoj kako su određeni društveni slojevi gledali na reformaciju. Velikaši su, nadali se dobivanju crkvenih veleposjeda.
idemo se prisjetiti, dakle velikaši su tijekom povijesti za spas svoje duše davali su crkvi svoje posjede, tako se crkva obogatila. Neki su se nadali da eto, ako katolička crkva više, ako neka država ne bi bila, odnosno prihvatila bi Luterovo učenje, onda bi katolička crkva ne bi imala posjede, u tom slučaju posjedi bi mogli doći onim velikašima koji bi podupirali Lutera i njegovo učenje. Građanstvo se nadalo smanjivanju utjecaja crkve u društvenom i političkom životu. Sjetimo se Nikole Kopernika, dakle koji živi u 15. na prilazu 15. u 16. stoljeću, koji je iznio dakle, tu teoriju heliocentričnog sustava da se svi planeti vrte oko Sunca. Jel? Kasnije morao pod pritiskom crkve odbaciti to svoje učenje. Giordano Bruno u 16. stoljeću nadogradio to učenje, isto tako na temelju tog Kopernikovog učenja, međutim on je kasnije Giordano Bruno spaljen, jel? Iako nije zapravo samo zbog tog učenja, tu je bilo i određenih filozofskih sukoba sa svećenicima i tako dalje, ali vidimo da je zapravo, eto, ako biste se protivili dakle, katoličkoj crkvi i svećenicima, jel? Vidimo da zapravo ne biste dobro završili, jel? Dakle, o tom se smanjivanju utjecaja tražilo. Pogotovo recimo razdoblju dakle, tog 15., 16. pa i 17. stoljeća često su zapravo znanstvenici prozivani hereticima, pa bi zapravo pod mučenjem, kao što je na primjer ova sprava bila korištena, jel? Pod mučenjem bi priznavali, odnosno morali bi odbaciti svoje učenja, eto, i prihvatiti ono od katoličke crkve. Jel? Dakle, i na tu nekakvu metodom straha je katolička crkva pokušavala kontrolirati stanovništvo. Seljaci su se nadali smanjivanju feudalnih davanja, pa reći ću vam jedan citat Thomasa Münzera, dakle isto jedne osobe vladalo u 16. stoljeću. Kraljevstvo Božje ne treba tražiti izvan ovoga svijeta, već se ono mora ostvariti u ovom zemaljskom životu. U tom kraljevstvu neće biti staleža, ni privatnog vlasništva, ni samostalne ljudima tuđe državne vlasti. Dakle, treba uzeti u obzir da običan seljak zapravo nije znao, nije tad postalo televizije, nije znao niti kako njegov kralj uopće izgleda, pogotovo ako nikad nije prošao njegovim selom. I ako se stavimo u poziciju nekog seljaka, dakle da recimo Thomas Münzer, njegova ideja, dakle u kraljevstvu neće biti staleža. Dakle, nema plemića, jel, koji zapravo žive, ajmo reći, zbog rada seljaka, jel? Nema privatnog vlasništva. Dakle, ako niko ne posjeduje zemlju, onda ja ne mogu biti kmet na nečoj zemlji. I nema, dakle, te ljudima tuđe državne vlasti da vi zapravo, vama je kralj osoba koju zapravo nikad niste vidjeli, ne znate mu možda ni ime. Jel? Naravno da je takav, recimo, govor i sve te ideje i Münzerove, koji je zapravo nadogradio Luterovu ideju, izazvali su određene sukobe, kao što je veliki seljački rat u Njemačkoj, dakle koji je trajao u razdoblju 1524-1525, jer recimo 100.000 seljaka je ubijeno u tom pokušaju uspostave nekakvog ovozemaljskog božanskog kraljevstva. Zanimljivo je da je sam Luter zapravo bio protiv tog ustanka, jer on bilo kakav oblik nasilnog ustanka nije podupirao, da pače čak je i poticao plemiće, jel, da ubijaju te seljake, iako je Münzer zapravo svoje učenje temeljio na učenju Lutera. Širenje reformacija je najljepši primjer kako se proširila, to je u Engleskoj, pa idemo se prisjetiti onog našeg recepta za kaos. Prvo je da postanete kralj, dakle neke države, budete ovako lijepo okrunjeni, a drugo je da nemate muškog nasljednika, ili imate problema s dobivanjem jednog. Evo, naravno, vi uvodite mimove, pa evo isto jedan mim, evo recimo, ova prva od ove tri, ova najgornja fotografija prikazuje, eto, kada se odvojite od katoličke crkve ili imate različite ideje. Dakle, to je naravno priča o 1054. crkvenom raskodu. Onda imate u središnjem prikazu je kad ste se odvojili zbog katoličke crkve, jer eto, vjerujete da je ona korumpirana. Jel? Da je recimo jako puno politike zapravo uključeno u vjeru. I tu vam prikazan Martin Luther. I u trećem najdonjem prikazu imate Henrika VIII, kralja Engleske, i evo koja piše da ste se zapravo odvojili od katoličke crkve samo zato da bi se mogli razvesti svoje žene bez, i da ne morate tražiti papinu dozvolu za razvod braka. Znači, papa nije htio poništiti brak engleskom kralju Henriku VIII, a zašto je uopće Henrik VIII tražio? Zato što mu kraljica nije rodila sina. Zbog toga je Henrik VIII utemeljio Anglikansku crkvu. I na čelu Anglikanske crkve je kralj. Što je zanimljivo, dakle, podsjeća malo na sultana i tu priču kako on zapravo i vjerski poglavar u Osmanskom carstvu.
Sad priča o Henriku VIII i njegovim ženama. Njegova žena bila je prva žena, bila je Katarina Aragonska, ona mu je rodila 2 sina, međutim, ona mu je rodila 6 djece, od toga su bila 2 sina, međutim, nažalost, djeca su bila ili mrtvo rođena, ili su umrli zapravo kao jako mala djeca. Vi sad možete pitati pa što papa jednostavno nije poništio brak i gotovo, jel, zašto su nastali svi problemi, ali politika i vjera, eto, nažalost, bile su uvijek nekako u sprezi, jel? Katarina Aragonska, dakle Aragonsko kraljevstvo je jedno od kraljevstva koje je činilo prije samostalni, kasnije činilo jedna regija u Španjolskoj koja se nalazi, jel? I sad, zašto papa nije mogao poništiti kraljevstvo? Klement VII je ovdje prikazan, jel, u Italiji, on je tada bio papa i tada su se za kontrolu sjeverne Italije, dakle, ajmo reći ovog područja sjeverno od ovog prikaza pape, borili su se Franjo I, francuski kralj, i Karlo V, car Svetog Rimskog carstva. I prvo je predložio savezništvo sa Franjo I, da ne bi Sveto Rimsko carstvo bilo prejako, on je predložio savezništvo papi Klementu VII. Jel? Klement VII je prihvatio to savezništvo, na što se car Karlo V naljutio, jel? I odlučio napasti zapravo papu, jel? Odnosno doći sa vojskom u Rim i pokazati zapravo tko je gazda. I eto, to je i napravio, jel, jer je tada bila velika pljačka Rima 1527. godine. A sad zašto je, kakve tu sad ima veze? Pa ako se prisjetite, Habsburgovci su jako dobro znali gdje svoje sinove i kćeri trebaju, jel, udavati i ženiti, i tako su oni zapravo, taj car Karlo V je zapravo bio nećak Katarine Aragonske, zapravo ne možete ići protiv obitelji, jel, morate štititi obitelj. Zapravo o tom se radi u rodinskoj politici, zašto zapravo papa Klement VII nije odmah poništio brak, jer bi na taj način naljutio Karla V. Jel? I idemo na daljnje žene, onda se odlučio ženiti Anne Boleyn, ona mu je rodila, trebalo rod 2 djece, jedno je mrtvo rođeno, a tako je, druga je bila kraljica Elizabeta. Je zapravo jedno došlo do prirodnog pobačaja, a ona je zapravo rodila i kraljicu Elizabetu. Drugo dijete je bila kćer, kasnije je optužio za preljub, jel, i dao je ubiti. Pa se oženio se Jane Seymour. Jane Seymour mu je rodila muškog nasljednika, Edvarda VI, budući kralja Engleske. No, kasnije se oženio i Anom od Kleve, a zašto? Naravno, to su sad već politički razlozi, jer Henrik VIII, budući da je prihvatio Luterovo učenje, bojao se da bi katoličke države Svetog Rimskog carstva i Francuska mogli napasti. Pa je samo Anom od Klevea, to su pak teritoriji unutar Svetog Rimskog carstva koji su prihvatili Luterovo učenje, htio je nekakvu savezništvo stvoriti koja bi bila protuteža Francuskoj i ovim katoličkim zemljama Svetog Rimskog carstva. Međutim, kada ta opasnost je nestala, on jednostavno taj brak poništio. Zatim se oženio sa Katarinom Howard, za koje je saznao da je prije braka već bilo preljuba, pa je zapravo onda jednostavno taj brak poništio, jel? Eto, zato što je on bila nevjerna, jel? I zadnja žena mu je bila Katarina Parr, evo, koju kaže ovak priča da ona čak bila i dobra sa prošlom djecom, sa djecom, Henrikovom djecom od svih ostalih žena, 5 prethodnih i tako dalje, ili da su brinula njemu na njegovoj smrti. Tako da evo vidimo, možemo se zapravo zapitati koliko tu ima uopće veze sa vjerom, cijela ta priča o reformaciji, barem što se tiče Engleske. Reformacija u Hrvatskoj, dakle, do širenja nije došlo zbog stalnih sukoba s Osmanlijama, dakle, dok sredinom 16. stoljeća nastaju ta previranja oko katoličke crkve, reformacije i tako dalje, Hrvatska će polako biti svedena na ovdje tu što vam piše na karti, dakle na ovaj Rozov kraljevstvo, odnosno one ostatke ostataka. I sad zamislite da su se još u tako malom i slabom kraljevstvu još i hrvatski plemići među sobom sukobljavali zbog nekih vjerskih pitanja. Sad idemo na odgovor katoličke crkve. Dakle, 1054. kršćanstvo počelo se dijeliti na katoličku i pravoslavnu crkvu. Katolička crkva se nakon 1517. dijeli na katolike i protestante. Sazvan je Tridentski koncil općenito, znači crkveni sabor u Tridentu, dakle u Italiji, i time koncilom zapravo započne katolička obnova.
što zapravo je katolička obnova, dakle niz reformi koje su trebali osnažiti katoličku crkvu i suzbiti djelovanje reformatora. Evo idemo malo prisjetiti se Luterovih razloga zašto je on u biti krenuo protiv katoličke crkve. Dakle, papi nije priznao vodeću ulogu crkvi, svećenicima njihovu posebnu službu propovjednika i osudio štovanje svetoca i većinu sakramenata. U Tridentskom koncilu donesene svoje odluke da je papa potvrđen kao poglavar crkve, dakle upravo ono što obrnuto što je učio Luter, te da se nitko ne smije slanjajući na vlastitu mudrost tumačiti sveto pismo, dakle nije dovoljno čvrsta vjera, iskreno kajanje da vi tumačite Bibliju, nego morate biti školovani svećenike. I tko tvrdi da sakramenti nisu ustanovljeni od Isusa Krista, neka bude proklet. Kao jedna protureformatorska snaga, pape su osnovali zapravo Isovce, dakle crkveni red koji je razvijao školstvo i obrazovanje u katoličkom duhu, širili su kršćansku vjeru i sami su zapravo bili iznimno obrazovani. Njihov osnivač bio Ignacija Loyola, koji je bio i ranjen kao mladić, nekako vidio besmisao rata i odlučio krenuti jednim drugim putem. Kao što smo rekli, crkva zapravo želi biti i vodeća ne samo po vjerskim pitanjima, nego u pitanju umjetnosti i znanosti. Pa eto tako u znanosti zapravo Grgur 13. angažirao je brojne znanstvenike koji su zapravo dokazali da odjednom da kao što je kod vas piše, da zapravo nije riječ, ne mogu se sjetiti kako točno ide datum, da odjednom nije, 4. listopad, nego je 15. listopad. Odnosno da smo mi zapravo 14 dana u zaostatku nego što doista jesmo s obzirom na kretanje zemlje oko sunca i tako dalje. I osnovan je novi kalendar, zove se Gregorijanski po papi Grgoru 13. koji je u uporabi danas u katoličkim zemljama, pa tako i Hrvatskoj, dok recimo ovaj julijanski koji je nastao za vrijeme Julija Cezara, koriste države koje su većinom pravoslavne vjeroispovijesti, kao što je recimo naši susjedi, recimo imate u Rusiji, ali imate u Srbiji, pa eto kad idete recimo 7.1. oni slave Božić 7.1. Kao što vidite ovdje na HRT-u, vijesti, pravoslavni vjernici slave Božić i objavljeno je 7.1. Tako da ako ćete ići u pravoslavne države, nemojte se čuditi, dođete 7.1. odjednom nekakva budu slavlja, možda neki dućani ne rade i tako dalje. Što se tiče vjerskih sukoba, ovdje ću malo posebno pisati 30-godišnji rat 1618-1648 godine. Gdje je sve počelo? Zapravo počelo je u Češkoj. Ovdje vam je prikazano češka braća ovako plavim okomitim linijama. Gdje je zapravo u početku protestantima, habsburški vladari su davali protestantima slobodu, međutim kada su oni ojačali, odlučili su u taj parlament, dakle kraljevstva Bohemije, danas Češki, staviti zapravo većinu katolika. I počela je cenzura, odnosno zabrana tiskanja protestantskih novina, i tako dalje, na što su, kada su dva izaslanika katolička došla u Prag, oni su jednostavno bili izbačeni kroz prozor, kao što je prikazano, i to je iskorišteno kao nekakav povod za rat. Okupili su vojsku i čak je sam grad Beč vrlo blizu opsade, međutim, u pomoć zapravo došlo, bio je zapravo pod opsadom, pomoć dolaze Španjolci. Zašto Španjolci, idemo se prisjetiti, dakle, Habsburgovci su se oženili u španjolskim kraljevima i tako je nastala ta španjolska habsburška grana. Znači, Španjolci su odlučili, budući da su obiteljski povezani, pomoć Habsburgovcima. I na kraju su porazili su zapravo tu češku protestantsku vojsku i polako počinje njihova prevlast. To razdoblje, dolazimo u drugo razdoblje rata, gotovo potpune katoličke prevlasti, gdje je postojala šansa, vrlo velika vjerojatnost da cijeli taj protestantizam, odnosno Luterovo učenje padne u vodu zbog vojnih uspjeha generala Wallensteina, koji je u svojoj vojsci imao i dobar dio hrvatskih konjanika. Skupio je na kraju gotovo 100.000 vojnika i došao ovdje do Baltičkog mora. Dakle, Baltičko more je more ovdje koje vidite zapravo istočno od kraljevstva Švedske i Danske. Dakle, to je Baltičko more. Došao je zapravo na same granice i takva moć, prevlast Habsburgovaca, nekoliko je kraljeva europskih tada jako uzbunila, između ostalog to je francuski kralj, kojem zapravo nikad nije bilo interesu da Habsburzi kao njihovi susjedi budu prejaki, ali Gustav II. Adolf
isto se tako jako zabrinuo. On je bio švedski kralj i on je prihvatio dakle, Luterovo učenje sa protestantizmom. I onda dolazimo do švedskog razdoblja rata gdje su Šveđani, njih je vodio Gustav II. Adolf koji je prozvan lav sa sjevera. Ovdje su vam prikazani otprilike kako izgledaju ti novovjekovni topovi, a on je bio prvi vladar koji je uspio te topove, dakle tu artiljeriju, uspio je nekako uklopiti u dva dotadašnja roda vojske, to su pješaštvo i konjaništvo. Do tada su većinom ovakve artiljerije topovi bili na zidinama i služili su za obranu gradova, međutim on je uspio pronašao način kako da ih zapravo koristi i u napadačke svrhe. I on je zapravo došao skroz do juga Njemačke, u svim tim bitkama je pobjedio, u jednoj je poginuo, ali to će biti zanimljivost malo kasnije. I 1635. zapravo dolazi do potpisivanja jednog primirja. Zašto? Evo ovdje je recimo jedna slika koja prikazuje pljačkanje jedne farme, ali čisto koliko je taj rat bio razoran, broj stanovnika recimo jedne Württemberga, dakle te jedne od tih kneževina koji čini Sveto Rimsko carstvo je sa 450.000 pao na 100.000. Dakle, za 4,5 puta se smanjuje broj stanovnika koliko je taj rat bio razarajući. Međutim, Francuska nije htjela stati ovdje, oni nisu bili vođeni isključivo vjerskim interesom, nego i političkim. Oni su htjeli oslabiti Habsburgovce, time i Španjolce. Španjolci su isto bili njihovi, ja reći, prirodni neprijatelji, ali treba uzeti obzir da se oni bore oko kolonija u Sjevernoj Americi i tako dalje. I oni su zapravo htjeli što je više moguće skršiti moć Habsburgovaca. Na kraju je potpisan Vestfalski mir 1648. U kojem je vjerska tolerancija ovaj puta stavljena i na papir. Važan je nastanak nekih država, dakle Švicarska, Nizozemska, tu godinu smatraju početkom njihove državnosti. I uveden je takozvani sistem ravnoteža snaga. Dakle, da nijedna država ne bude prejaka od svih ostalih. Može jedna država biti jaka, ali mora biti barem nekoliko isto toliko jakih država. Kada pogledamo sukobljene strane, dakle, imamo Sveto Rimsko carstvo, odnosno one države koje su činile katoličku ligu. Znači one kneževine koje su bile katoličke, a unutar su bile Sveto Rimsko carstvo. Habsburška monarhija, Španjolska i Poljska recimo, dok s druge strane protestantske ili protestantska unija, dakle, to su one države koje su prihvatile Luterovo učenje, Francuska i Švedska. Malo o ratovanju u Novom vijeku, recimo sam pročitao jednim novinama, 20.000 vojnika, zamislite da ide ogromna brojka vojnika, njih 20.000, dakle njih treba nekako prehraniti i tako dalje. Obično nekako zapisano u dnevnicima da bi oni pojeli 20.000 kg kruha, 10.000 kg mesa, dakle pola kile mesa i kila kruha za svakog vojnika i 60.000 litara pive. To je 3 litre pive po osobu, dakle moram priznati da su to bio malo ovako sumnjičav, jer upitno mi je koliko nakon 3 litre pive neki vojnik može biti spreman za rat, ali dobro. Nije bitna posljedica. Recimo Njemačka, koja je strahovito najviše zapravo propatila tog rata, broj stanovnika je smanjen i bio gotovo 2 puta manji. Dakle, sa 20 do 25 milijuna ljudi, broj stanovnika je smanjen na 10 do 15 milijuna ljudi. Dakle, to je bio najstrahovitiji možda rat do ovih ratova koji su vođeni u 20. stoljeću. Hrvati u 30-godišnjem ratu, jesu li oni sudjelovali? Jesu, sad možda mi je čudno zašto. Tu dolazimo do onog dijela zašto se vojna krajina dijeli na Hrvatsku, Slavonsku, Bansku i tako dalje. Jer Banska krajina ovdje je označena s međom bojom, jedino njome upravljaju Bani Sabor. Dok Slavonskom i Hrvatskom krajinom upravljaju Beč direktno. Budući da su Habsburgovci ratovali u 30-godišnjem ratu, naravno da su oni tražili vojsku god su mogli, pa tako i iz Hrvatske, iako su i Hrvati imali dakle svojih problema sa Osmanskim carstvom. Hrvati su se istaknuli, zanimljivo, možda su to učili od Ankinđija, dakle to su oni konjanici koji pljačkaju, ne služe kao osvajačka vojska, nego pljačkaška. Hrvati su se istaknuli upravo u tome. U pljačkanju, recimo spaljivanju žita kako protivničke snage ne bi imale hranu i tako dalje. U tome su se istaknuli, bili su, čak postoje dakle, brojne legende o tome da su i Hrvati zapravo da se malu djecu u tim protestantskim zemljama plašilo da ako ne budu dobro da će im doći neki Hrvati. Hrvati u 30-godišnjem ratu
oni su uveli novi odjevni predmet kravatu, odnosno tada se nije zvala kravata, nego bio običan eto ovako rubac jedan oko vrata. I naravno nisu oni, hrvatski konjanici bili su plaćenici, dakle nisu oni ratovali samo za Habsburgovce, nego za onog koji ih plati. Pa tako ih i francuski kralj, tako su oni ratovali za Francuze. U cijelom tom kaosu rata došli su i u Francusku. I kada je Louis XIV. 1667. odlučio ustrojiti elitnu konjaničku pukovniju kraljevskih Hrvata, odnosno Royal Hrvates kako su zvali, budući da su ti Hrvati, zapravo ime Hrvati označava, u ovom slučaju označava kravatu, jel? Dakle, to je taj neki modni detalj koji su hrvatski konjanici prvi puta uveli na europsko bojište i kasnije on eto izgubio svoju nekakvu ulogu da postane dio vojničke odore, nego je eto korišten kao modni detalj i koristi se kao modni detalj i danas, prepoznatljiv modni detalj uopće. Eto danas, ako ćete ikad prolaziti centrom grada u toplem dijelu godine, dakle kasno proljeće, ljeto i rana jesen, možete vidjeti, evo danas, dakle imate kravat pukovniju, kao to je dio turističke ponude grada Zagreba, svaki put u 12 sati imaju tu imaju tu kao stražu, odnosno smjenu straže. Jednu kao, ajmo reći, turistička znamenitost, ali ne samo turistička, nego i jedna povijesna, kojima se pokušava eto, i na taj način obrazovati narod i reći im od kuda zapravo potječe ta kravata i ko je zaslužen uopće za nastanak te kravate, ali i širenje i zapravo njezino i korištenje. Kada sam govorio zapravo o Hrvatima, zaboravio sam reći za ovu bitku. Dakle, za tog Gustava Adolfa, švedskog kralja, postoji priča da su ga ubili baš Hrvati, jer je ubodna rana koju ima od mača zapravo jedino odgovara vrsti mača koji su imali Hrvati. I dodatni zadaci za vas. Dakle, da pišete u obliku, može se reći nekog sastavka, koji će imati ovako 3 odlomka. Znači, može li se za reformaciju reći da je isključivo vjerski događaj i obrazložite zašto, ako da, zašto da, ako ne, obrazložite zašto ne. Zašto 30-godišnji rat nije isključivo vjerski rat? Upute za odgovor na ovo pitanje pogledajte u opisu, dolje description kako vam piše svakog videa, odnosno opis. I postoji li sličnost između 30-godišnjeg rata i jednog rata o kojem smo učili ove školske godine? O kojem ratu je to riječ? Evo, tko želi, dakle ovo su dodatna pitanja, nisu obavezna, možete dobiti dodatnu ocjenu iz aktivnosti. Eto, lijepi pozdrav i vidimo se idući puta.